Pozdrav svima, pozdrav našim sugrađanima koji nas slušaju putem Radio Siska. Imam dva pitanja za gradonačelnicu. Jedno je vezano na prometnu regulaciju gdje moramo imati utjecaj u gradu. Vidimo da se puno cesta popravlja, dotjeruje, uređuje. Bićemo strpljivi da se to završi jer će biti sigurno ljepši grad i manje štete na vozilima. Međutim, vezano na Zagrebačku cestu, na rotor, u ulicu Braće Čulik, kad se dolazi prema 1. maju je sada i u buduće, tako je planirano, koliko sam informiran, nemoguće skrenuti. To dodatno opterećuje život mještana Zelenog brijega. Po njihovoj reakciji, dojavi i postavljamo ovo pitanje, a na tragu što jednostavnijeg života naših sugrađana na praktičnim pitanjima. Koja je mogućnost da se već napravljeno po projektu i zamišljeno da i Zagrebačka i rotor budu u funkciji, regulira promet, pa da se u toj varijanti ne može skrenuti ulicu Braću Čulik, privremeno dopusti i omogući da se do završetka radova, do stavljanja rotora u funkciju ipak dobije mogućnost skretanja sa Zagrebačke u Čuligovu ulicu. Drugo je u sklopu istog pitanja je situacija sa proširenjem pješačke zone koja će biti za godinu dana, ja vjerujem, u funkciji u ulici Kranjčevićove, gdje sada stanari u onih 4-5 kuća zgrada zbog haustora koji su napravljeni kad i kuće nisu u mogućnosti ući u svoje dvorište kroz haustor, oštećuju vozila, rade manevre, zaustavljaju promet koji je sada još uvijek tamo prisutan, pa da se na tragu ili pomicanja dodatno zone za parkiranje koja je tamo napravljena ili proširenja onog ugibališta koje je postojeće kod skretanja u haustor na ulici na pločnik, pa da se na taj način i tim ljudima olakša život. Drugo pitanje je na tragu već postavljenog pitanja sa prošle sjednice gradskog vijeća. Radi se o kolektivnim ugovorima koje treba izrealizirati, a da bi se realizirali treba početi pregovarati sa sindikalnim predstavnicima u društvima u vlasništvu grada. Posebno mi je tu bitno kada će se to početi, ako u međuvremenu niste uputili poziv na kolektivno pregovaranje, citirati dio iz pisma pregovaračkog odbora sindikalaca gdje kažu: u potpunosti smo svjesni trenutne financijske situacije u gradu Sisku, ali i državi, te smatramo da to nije razlog da se ne vodi socijalni dijalog između vlasti, poslodavca i sindikata radnika. Kolektivnim pregovaranjem i potpisivanjem kolektivnog ugovora prvotni je cilj zaštita radničkih prava, a ona ne moraju biti samo materijalna, već se tu može raditi o drugim pravima kao što je bolja zaštita zdravlja, privatnosti i dostojanstva radnika, bolji jednostavniji model svih trgovačkih društava i ustanova u vlasništvu grada, što se tiče određivanja godišnjih odmora i plaćenih dopusta te slično. Dakle, vidimo da druga strana u odnosu na vlast i poslodavca ima razumijevanje, pregovarati se mora. Da li je to već napravljeno, da li je otpočeo proces pregovaranja gradonačelnice ili će uslijediti sukladno vašem najavljenom da do kraja ljeta će se to početi ostvarivati. Zahvaljujem. Hvala lijepo potpredsjedniku. Gospođa gradonačelnica. Hvala lijepo predsjedniče, zahvaljujem vijećniku Renduliću na upitu. Što se tiče Čuligove, moram priznati da mi je to pitanje i taj problem pao na pamet kad sam prvi put vidjela projekt Zagrebačke i svjesna sam iz Mlina i Pekara, dakle oni tamo imaju prodavaonicu, su nam se poželili da im je sad smanjen promet, jer jednostavno je onemogućeno ljudima da skrenu i da stanu i obave u njihovoj prodavaonici što treba.
Možemo ići svakako sa inicijativom prema izvođaču radova i investitoru da izađe ljudima u susret i da se omogući, barem dok ne bude u punoj funkciji cijela prometnica, da se koristi i da se skreće. Što se tiče Kranjčevićeve, bilo je puno upita, prijepora, šta, zašto, šta se radi, ko se... Radi se dakle o tome da smo u 12. mjesecu prošle godine predložili proračun, da sam ja kao jedan od, da tako kažem, strateških svojih zadaća i ciljeva za naredno razdoblje rekla da Sisku poklonimo pješačku zonu sa trgom. Mislim da Sisak to zaslužuje, puno manji gradovi to imaju, ne vidim zašto mi to ne bi imali. Ovo je dakle prvi korak, usporavanje prometa i polako navikavanje ljudi koji se koriste i kreću tom ulicom da će danas sutra u toj ulici biti pješačka zona, da će samo posebna vozila i stanari, dakle sa posebnim dozvolama moći ulaziti na to i da počnemo polako, znači ne preko noći, ne sa nekakvim naglim promjenama, nego da suživimo sa činjenicom da će nam u centru grada biti pješačka zona. Kako je to izvedeno, da li je moglo se ići brže, da li se to moglo i iskoordinirati bolje sa ugostiteljima koji su također zadovoljni jer sad mogu raditi veće terase pa imaju mogućnosti veće ugostiteljske ponude građanima. Slažem se da je izvedba malo šepava, ali kažem, ponavljam, namjere su bile najbolje i sve što je poput tih prilaza hausterima i bilo nedorečeno i loše odrađeno ili slabije odrađeno ćemo, vjerujte mi, otkloniti. Drugo pitanje, kolektivni ugovori. Drago mi je da su sindikati trgovačkih društava u vlasništvu grada Siska izjavili ono što sam ja cijelo vrijeme govorila, a što oni nisu rekli na sastanku koji smo imali, dakle da nisu materijalna prava presudna i da je, a to svi znamo, to i sve statistike govore, da su ljudima kod radnog mjesta osim plaće, dakle puno važniji uvjeti u kojima radi, način na koji se tretira, zadaće koje mu se daju i kako se njegovo radno okruženje prema njemu ophode. Naravno da ćemo nastaviti pregovore i razgovore i sa sindikatima gradske uprave i sa sindikatima trgovačkih društva u vlasništvu grada Siska i sa sindikatima ustanova u vlasništvu grada Siska. Svaki od tih je zasebna problematika, zasebni pregovori, zasebni zakoni i pravilnici se odnose na primjer na zaposlenike u dječjim vrtićima i potpuno drugi standardi, a drugačiji na, radnike u komunalcu, GOS-u. Dakle, problematika je složena, ali svjesni smo i želimo je razriješiti upravo u smjeru koji ste vi naglasili. Dakle, nisu materijalna prava presudna i jednostavno situacija je takva da se ne može više neke stvari koje su bile i rečene u kolektivnom iz davne 2005., 2006. ili 2007. da se u 2014. ne može jednostavno financijski više proračun izdržati. Dakle, da, nastavljamo razgovor. Pozdravljam sve nazočne u vijećnici kao i slušatelje Radio Siska. Ivan Mlinarić, Hrvatski laburisti, Stranka rada. Prvo pitanje sam namijenio zapravo pročelniku za gospodarstvo i komunalni sustav, s obzirom da ga nema predmnijevam da će gospođa gradonačelnica odgovoriti, vezano je uz rad komunalnih redara. Komunalni redari, što i primjetno, revno rade svoj posao i uredno dostavljaju obavijesti građanima o uređenju zelenih površina i ostalih površina koje su u njihovom vlasništvu i to je sve u redu. Ali, pitanje pravnih osoba. Mnoge površine u gradu su zarasle, jednostavno su prerasle u šikaru, primjerice tu zgrada stare tiskare u Vrbini, pa me zanimaju da li komunalni redari dostavljaju i njima obavijesti i kako idu stvari po tom pitanju, a primijetio sam i da se neke površine koje su u vlasništvu pravnih osoba kosi komunalac, pa me zanima li komunalac zarađuje što od toga. I drugo pitanje, usko vezano za to je pitanje državnih nekretnina. Primjerice Varna u Lađevskoj, nedavno je vlada raspisala poziv za ideje za te nekretnine, pa me zanima ima li grad takve ideje ili što je išlo preko grada po tom pitanju. Hvala. Hvala lijepo gradonačelniku. Vijećniku, gradonačelnice, molim vas.
Vi predsjedniče znate nešto što ja ne znam. Hvala lijepa predsjedniče, hvala vijećniku na pitanju. Komunalni redari, a to im je posao i zato dobivaju plaću, moraju raditi svoj posao bez obzira da li sam vlasnik zemljišta ja, ili je vlasnik zemljišta komunalac, ili je vlasnik zemljišta neka pravna osoba, ustanova ili bilo ko. Dakle, zakon se jednako na sve odnosi. Ukoliko imate informacije o nepravilnostima na određenim parcelama, ja vas molim da to onda podijelite sa mnom i sa pročelnikom Brozom ili njegovom zamjenicom Majom Delvekio, pa ćemo onda ići od predmeta do predmeta, od parcele do parcele. Problem je dakle najčešće sa privatnim osobama. Imate situaciju da neke vrlo istaknute osobe u političkom životu grada Siska ne kose svoje parcele koje su u blizini recimo osnovnoškolske ustanove, pa onda predstavnici mjesnog odbora dolaze meni pa mole, pa daj, molim vas razgovarajte, pa apelirajte. Dakle, tu su komunalni redari nemoćni. Ukoliko vi kao vlasnik svoje parcele odlučite zanemariti dobrobit svoje okoline i sebe i ne poštivati zakon i ne održavati svoju parcelu urednom, on vam može slati kazne. Vi te kazne ne morate naravno plaćati, izbjegavati. Sljedeći korak je dakle kontakt sa policijom gdje kada to raslinje i vegetacija već dobuja do te razine da se unutra kvote životinje, da dolazi opasnost od zaraze, onda možete tražiti od policije da one dakle tu osobu upozore i da se onda to ide ukloniti o njihovom trošku, što kažem opet ne možete ih natjerati da oni plate. Svakako se sa tim problemom treba aktivnije pozabaviti i nema nikakve apsolutno protekcije i zato kažem, ako imate bilo kakvih saznanja o bilo kojoj parceli, bez obzira čije, molim vas podijelite s nama, riješit ćemo to. Što se tiče dodjele, znači ideje vlade i Državne agencije za upravljanje imovinom, da se nekadašnje vojne nekretnine, a u Sisku i jedna nekretnina koja je bila u vlasništvu Željezare Sisak, dodjele zainteresiranim subjektima, pozdravljam tu inicijativu. Kod nas se tu radi o vojarni u Lađarskoj, o kojoj je bilo puno govora na gradskom vijeću, i radi se o jednoj nekretnini, bivšoj upravnoj zgradi u zgradi Željezare. Bivša upravna zgrada u zgradi Željezare se u županijskim krugovima spominjala kao moguća lokacija budućeg centra za autizam. Međutim, mi smatramo da bi tamo bilo prikladnije napraviti poslovni inkubator. A što se tiče vojarne Lađarske, tu je pregršt ideja, ali za samu provedbu je potreban velik iznos novaca, budući da se radi o zaštićenom objektu, budući da se radi o ogromnoj površini. Dakle, to nije samo ona građevina koju vidite kad stojite u Lađarskoj, nego je skroz do ulice Vinogradske, dakle, pred ulaz u bolnicu, to je kompletno cijela parcela se odnosi na tu jednu nekretninu. I grad će ići prema DUDI-u sa idejom, sa prijedlogom da nam se prepusti kako bi mogli ući tamo, snimiti situaciju, kako bi stručne službe mogle napraviti kvalitetan prijedlog i kako bi danas sutra mogli nominirati to za financiranje iz strukturnih fondova i staviti to u namjenu ugostiteljsku, smještajnu, kongresnu, obrazovnu, dakle za sve apsolutno ima mjesta, ali kažem, uvijek je pitanje vremena. Znate da ne govorimo o vremenu nego